Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Nije lako ići tim putem iscjeljenja. I nije zapravo lako ni krenuti na taj put iscjeljenja. Međutim, šta je alternativa? Ostati u tom narativu žrtve i znači imati narcisa koji nam je onako Pedro kog ćemo spaliti, ok, ili ići dalje. Šta je baza iscjeljenja? Vi morate prije svega prihvatiti tko vi jeste. Govorili smo kako je sve ovo u biti korelirano i sa toksičnom familijom i sa svim, znači, i kako mi tu zapravo govorimo o sistemičnim problemima. Bolno je osvijestiti da smo potekli iz toksične familije. Bolno je osvijestiti neke slike iz prošlosti, iz djetinjstva. Bolno je osvijestiti ako su nam roditelji zli. Međutim, onog trenutka kada mi to osvijestimo, mi to možemo integrirati u sebe. Mi možemo te roditelje, ako govorimo o roditeljima, znači mi možemo njih pogledati očima odrasle osobe, ne očima djeteta. I mi možemo čak i naći razumijevanja za sve njihove propuste. Jer pazite, narcisoidni poremećaj ličnosti se razvije kao propust raditi na sebi, kao propust suočiti se sa stvarima iznimno bolnim i iz nekog mjesta velike milosti mi možemo naći razumijevanje čak i za to. A zašto je to bitno? Zato što ako nađemo razumijevanje za to, e onda je ljubav pobjedila. Naši su jači. Tako da nek vas uvijek ljubav vodi.